U Institutu List, Mađarskom kulturnom centru, i proteklog je tjedna bilo pregršt zanimljivih događaja. Jedan od njih zasigurno je i projekcija dokumentarnog filma o dugogodišnjem boloderskom orguljašu Ivanu Jančiju Matijašu. Više o svemu zna redatelj filma, mladi Kristijan Jalšić. Ideja za ovaj film nastala je tako što je gospodin Janči izrazio želju nakon dugo vremena, 5 godina nakon moždanog udara koji je doživio, da bi htio još jednom zasvirati orgulje u našoj crkvi Svetog Antuna Padovanskog, gdje je svirao više od 70 godina čak. I on je nakon te želje to rekao sadašnjem orguljašu, koji je mene zamolio, bili htio to kamerama popratiti samo u crkvi. I na to sam ja rekao, naravno, nema problema uopće, okupio sam ekipu sa svog Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Zajedno smo došli i snimili, ali nismo htjeli stati na tome, nego smo se dogovorili da bi htjeli napraviti jedan pravi dokumentarac koji će popratiti život gospodina Matijaša i na taj način zahvaliti mu za sve godine truda. Kako je bio rad na filmu, kako je protekao? Bio je jako naporan. Ovo mi je bio jedan od najzahtjevnijih filmova koje sam radio. Snijam i spotove, kratke filmiće, reklame, ali ovo je bio stvarno jedan od najvećih izazova i mogu reći da sam puno toga naučio i naučio sam se strpljivosti, što iz slušanja gospodina Matijaša, jer je dosta star pa se gubi već, onda neku priču čuješ 100 puta pa se ti opet praviš da ju prvi put čuješ i onda baš trebaš pokazati strpljenje, kao i u montiranju, ali evo, zahvalan sam na toj prilici. O čemu govori film? Film govori o ljubavi prema Bogu, prema crkvi, prema glazbi gospodina Matijaša i kako je dao svoj talent i kako je dolazio čak iz Njemačke u kojoj je radio za sve veće svetkovine i blagdane, kako bi Voloderska crkva imala orgulje, imala glazbu za sve bitne svetkovine. Jeste li poznavali gospodina Matijaša prije? Kakav je dojam na vas ostavio? Gospodina Matijaša poznajem cijeli život, mogu reći, od kako idem u crkvu, u Voloderu, zato što je on svirao orgulje, on je bio ikona u Voloderu. Nakon njegovog moždanog udara svi su se osjećali dosta tužno, jer je Voloder izgubio orguljaša i tako veliku osobu, ali ubrzo ga je zamijenio gospodin Bencek, tako i zbor mladih je počeo više pjevati i hvala Bogu gospodin Matijaš se oporavio od moždanog udara i evo još uvijek tu je s nama. Mislite da će on biti zadovoljan filmom? Gospodin Matijaš je već vidio film, ovo je druga projekcija na poziv Mađarskog kulturnog centra, ovdje smo ga došli prikazati i njima se zahvaljujem na ovoj pruženoj prilici kako bi i ostali ljudi, pogotovo mađarske nacionalnosti i kulture, imali priliku vidjeti takvu osobu kao što je Matijaš koja ima mađarske korijene, a gospodin Matijaš je jako zadovoljan i ponosan ovim filmom. Gdje će se film prikazivati još? Film se već prikazao na nekim televizijama i evo sada kod Mađarskog kulturnog centra i može ga se pronaći na YouTube-u. Po vašem mišljenju, koliko je orguljaška glazba u široj javnosti popularna? Hoće li ovaj film doprinijeti očuvanju te stvarno bogate tradicije? Orguljaška glazba čini mi se da je sve manja u crkvama, upravo zbog toga što se glazba na neki način popularizira. Sve više imamo priliku čuti slavljeničku glazbu. Ja sam u svom zboru više koristim klavir, gitaru i takve instrumente. Međutim, ovaj film baš prikazuje što su zapravo orgulje, koje su također u jednom vremenu bile zabranjene u crkvi, tako da vidimo kako crkva zapravo ima različit izbor instrumenta i kako se sve mijenja razvojem vremena. Međutim, baš pokazuje značaj tih orgulja, orguljaške glazbe, mislim da bi trebali više tu orguljašku glazbu također cijeniti, a ima i dosta festivala koji upravo idu po crkvama i prikazuju orguljašku glazbu. Imate li možda u planu nekakva nova snimanja? Pa, moja ekipa je uvijek vrijedna, moji kolege studenti sa Hrvatskog katoličkog sveučilišta, tako da kad god imamo neku ideju, rado se podržimo i vjerujem da će biti još projekata. A osim prikaza života orguljaša Matijaša, zagrebački Mađari tijekom cijelog ožujka pripremaju bogat program. Što nas sve očekuje, zna ravnateljica Instituta List, Ana Mladenović. Mi smo se sa 3 programa sudjelovamo u Pasionskoj baštini. Jedna je bila i otvorenje izložbe Vjera Reisler i koncert Gospodnetić Singers, koji su izveli i pjesmu Zoltana Kodaja, našog jako poznatog dirigenta, folkloroga, muzikologa Mađarske 20. stoljeća, jedan od najpoznatijih. I tako da uvijek imamo neke mađarske poveznice i slike, jedan zidu, sad imamo i o Svetom Martinu koji je rođen u Sombotaju. Imat ćemo suvremeni ples u nedjelju 5.3. u
kulturnom centru Maksimir, koji će isto biti tematika pasija i korizma, sve na suvremeni način. Cilj mi je malo dospjeti do mlađe publike, da malo ih intrigiram, da cijela ta kultura mađarska i sve što želimo prikazati je stvarno za svakoga. I za mlađe, i za odrasle, i za starije osobe, da svi nešto nađu. I imat ćemo i krajem mjeseca afričku glazbu, što je egzotika za sve nas. Znači imamo i hrvatske umjetnike, mađarske umjetnike i nešto skroz treće, skroz nešto egzotično, afrička, kršćanska glazba, koja je jako rijetko se može čuti u Budimpešti i u Zagrebu, da budemo iskreni. A najistaknutiji program, i hvala na tome da mogu o tome par riječi govoriti, je 16.3. na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Program se zove Borba za duše. Imamo jedan mađarski film, igrani film, nedavno snimljen prije 2 godine, koji se zove Major Pošiju, mađarski pasiju. I pored toga imamo povjesničare koji su se jako puno bavili s tom temom, poganstvo svećenika Franjevaca 50. i 60. godina za vrijeme diktatura. To je nešto što je jako teška tema, ali imamo već jako puno povjesničara koji znaju to jako lijepo ispričati ljudima, malo onako da se sretnemo s tim podacima, malo onako i razmislimo o tome kako im je bilo teško. Isto tako imamo neke paralele ovdje u Hrvatskoj vezano za tu temu, tako da ćemo napraviti okrugli stol, predavanje povjesničara, prikazat ćemo film i preveli smo na hrvatski jezik cijelu jednu veliku izložbu koja se zove Borba za duše. To je baš ovako za mlađu publiku. Zato ćemo prikazati na sveučilištu. Pri kraju mjeseca mađarski folklor u HNK? Yes, da. U Hrvatskom narodnom kazalištu. Jako da mi je drago da su primili program. Mađarski državni narodni ansambl stiže. Mi 15.3. imamo nacionalni praznik, pa malo i vezano za naš praznik smo pozvali. Oni će nastupati u Zagrebu, znači 23.3. i sljedeći dan i u Rijeci. Tako da imaju dupli program, turneju. To je 40 plesača, jako temperamentna muzika i izvešće program 1000 lica juga. Sudjelujete i u obilježavanju 100. obljetnice smrti Dore Pejačević, koja je po majci isto Mađarica. Jeste, ona je rođena u Budimpešti, mislim da je pola Mađarica, polu Hrvatica. Jako smo ponosni mi na nju i jako puno mađarskih glazbenika je ponovo svira njezine skladbe. Imamo i više programa gdje ćemo u ovom mjesecu na nju i na 100. obljetnicu se prisjećati. Jedan će biti 16.3. uveče kod nas koncert Sekej Ištvan iz Vojvodine Mađar. Jedan mađarski glazbenik sjajan će izvest nekoliko od njezinih skladbi. Da, isto tako za Dan žena ćemo isto imati sjajni program gdje ćemo isto imati za Doru Pejačević. I sad u petak, sutra, na Glazbenoj akademiji u razmjeni studenata Mađarske Ferenc Liszt akademije, Glazbene akademije i Zagrebačke će imati koncert mađarski studenti u Hrvatskoj, a hrvatski studenti za tjedan dana u Budimpešti. Puno događanja, koliko je izazovno sve to organizirati? Vrlo ste vrijedni. Hvala, iskreno jeste izazovno, ali nekako volimo mi sve što radimo i želimo učiniti ono mjesto gdje smo poslali, to je jedna misija. Ono mjesto što smo dobili tu misiju da učinimo oko sebe svijet ljepšim. Volim da oko mene to bude dobro, ono što su meni, zbog čega su mene poslali, da to bude na visokom nivou, jer mađarska kultura i predstavljati mađarsku kulturu je velika čast i to je toliko bogata stvar što čovjek stvarno sa guštom može da prikazuje ovdje u Hrvatskoj, gdje je sjajna publika i gdje možemo da dobijemo puno više prijatelja koji će biti veliki naši prijatelji od Mađara. Imamo ih već puno, ali nikad dosta prijatelja mađarske.